Evo, dobro večer. Moje ime Balint. Danas je 9.4. 2018. godine. Kažu ljudi da se dobro čuje, pa evo možemo krenuti sa današnjim večerašnjim webinarom. Kao što znate, svaki ponedjeljak od 20 sati uvijek na ovom istom linku Mirapolis, ovaj ova web stranica gdje radimo webinare se malo poboljšalo, malo vidim da su uredili, tako da ipak je Skyway Capital odlučio ostati na ovom pružatelju usluga, a i nama će biti lakše jer smo već navikli koji držimo ove webinare. Nekoliko stotina ljudi svaki dan drži webinare, Dakle, više stotina webinara se u mjesec dana održi, a svi mi to radimo naravno dobrovoljno i zato da dobijete sve informacije. Večeras će isto trajati oko 60 minuta. Reći ćemo koje su novosti, što se događa. Vidjeli ste upravo ovaj video u Dubaju, Viktor Baburin je drugi čovjek kompanije. Danas, sutra i preko sutra je u Dubaju jedan veliki međunarodni sajam svih noviteta što se tiče transporta i naravno pošto je Skyway jedna od naj, najvažnijih nama. I nama svakako najvažniji, a u svijetu će biti vrlo brzo. Najvažniji, najvažniji novitet i to je dobro da, da smo tamo. Ovo im je već drugi sajam, prije pet minuta ste mogli vidjeti jedan kratki isječak iz Indonezije. Tamo su bili prije desetak, 15 dana, a evo sada Dubaji i nastavljaju isto sa još održavanjem, znači posjećivanjem ovih sajmova, svih međunarodnih velikih izložbi, a bit će i u devetom mjesecu i u Berlinu na Inotrans sajmu. Evo da vidimo koje novosti ima. Ovi dana su bile velike pripreme i organizacija sajma u Dubaju, tako da nismo dobili puno informacija. Ali, ono što znamo, već e, mnogi znaju, jel? ali je dobro podsjetiti se imamo dvije važne stvari. Ovaj tjedan, dakle, u srijedu, ovo je zadnji webinar u 10. Deset, fazi. U srijedu točno po našem vremenu u 22 sata prelazimo u 11 fazu od 15. <hlaski> Netko je to jedva čekao nekome je to prebrzo došlo jer još hoće kupiti neki paket tako da evo imamo još dva dana u 11. fazi imamo još ove pakete koje možemo kupiti ili rezervirati pa ću odmah preći prvo na ove pakete da ih pokažemo još uvijek imamo Inotrans pakete 90.000 dionica. Ipak ćemo se vratiti na riječ dionice, jer prošli put sam rekao da su udjeli, međutim razgovarao sam sa nekoliko ljudi koji se više razumiju ovo su ipak dionice jer će biti dionice sa prvim danom na burzu, a udjeli mogu biti i od nekog doo neke firme, a to nije isto i pravilnije reći ili engleski share, jel? Mi ćemo ostati sada na dionicama, ako se nekome ne sviđa, neka digne ruku, neka se pobuni, mi ćemo držati se dionica. Dakle, za 1000 dolara vino Transajmu, paketu možete dobiti 90.000 dionica. Ako u ovoj fazi, dakle do srijede 10 sati, još kupite drugi puta, dobit ćete 120.000 dionica, a treći, četvrti ili više puta dobijete 160.000 dionica. Gledajući uratrag po fazama, u svakoj fazi u prosjeku 25 do 30 manji broj dionica daju za isti uloženi novac. Dakle, ako želite još imati u ovoj fazi neke pakete, možete kupiti ili rezervirati. Kako se radi rezervacija, evo to uvijek moramo ponoviti. Ima jedan, to je u stvari kako da kažem, dakle kupnja, ali sa odgodom plaćanja da to prevedemo na naški. Dakle, ako želite nemate mogućnost odmah uplatiti, nemate karticu ili želite uplatiti preko banke, vi možete ući u svoj back office i kliknuti na izabrani paket. Jako je važno da rezervirati kupiti pakete mogu samo oni koji su verificirali račun. Dakle, još danas i sutra možete verificirati. Ako u srijedu želite verificirati, nije 100% sigurno da će vam u toj velikoj gužvi napraviti verifikaciju. Dakle, izaberete jedan paket. Idete kao da ćete ga platiti, ali ne sa unutrašnjeg računa, dakle sa bonus ili sa glavnog računa, nego idete na vanjski način i onda vam ponudi da platite putem banke. Kliknete onda plaćanje putem banke i kada vam se stvori račun, ujedno će vam se i rezervirati paket i u meniju My Installment ili na hrvatskom Moje rate možete vidjeti da vam se pojavio taj paket. E, taj paket u biti oni vam drže 7 dana službeno, neslužbeno mogu vam držati i do 23 dana. Dakle nemojte sad čekati da plaćate 23. dan, nego gledajte da u sljedeći 7 dana platite makar prvu ratu i onda ste ga sigurno rezervirali. Jel? Dakle, Vaši sponzori su to već radili, pa će vam pomoći ako je to potrebno. Što se tiče rezervacija za dječje pakete, to ne možete uraditi isto ako oni nisu verificirani, dakle i njih isto treba prije toga verificirati. Dakle djeci ne otvaramo novi nalog, novi račun, nego u našem back office-u upisujemo podatke djeteta i sa rodnim listom putovnicom putovnicom pasošom osobnom ličnom kartom radimo verifikaciju. Ako vam je jako hitno, uvijek vam je chat na dohvat ruke od 8 do evo sad gledam čak i do 17 sati, imate i na našem jeziku, a engleski, ruski, njemački, francuski i tako dalje, devet jezika uvijek možete i kasnije isto tako. <gled> dakle, ako neko još bude imao pitanja oko rezervacije, a možemo i staviti u našu Facebook grupu da znate kako se radi rezervacija. Jedna novost je javljaju mi se ljudi da orange procesor ili neki koji ide preko Impeksa im ne radi. Ja sam predložio još i prošli puta da ako već želite plaćati sa karticama, idite preko CoolPeja, zato što je manje provizija, 2,95% i jednostavnija je uplata. Vi kada želite nadoplatiti svoj račun, idete na banking, Depozit, i e, tada stavite iznos i onda vam se ponudi kojim načinom želite platiti. Dakle, ako jedan ne ide, onda probajte drugi, ne morate odmah pasti u paniku jer ljudi mi se javljaju, joj ne ide ova uplata, zato ima tu 20 nekih procesora, kartica, banake, ADV keša, svega ima i iz tog razloga si možete izabrati neki koji vama više odgovara. Dakle i Visa i Master sa našim karticama danas su mi se mnogi javljali da funkcionira besprekorno i da nema nikakih problema. <clears throat> Uh, imamo business start paket, dakle isto još do srijede, dva puta po 300 dolara, 48.000 tisuća dionica. Ako platite u roku 24 sata oba, dva, uh, oba dvije rate, dobit ćete do 9000 bonus dionica, dakle ukupno 57000 dionica. Velike pakete imate od 5000 dolara jednokratno, 600.000 dionica, 10.000 dobijate 1.400.000, 25.000 milijuna 600 i 50.000 da imate 8 milijuna dionica. Iste te pakete možete platiti na mjesečne rate. Ovi se plaćaju na 10 jednakih rata. Dakle, nema duplog plaćanja ili uvođenja novih ljudi dakle 10 mjeseci po 500 dolara ili po 1000, 2,5 ili 5000. Start paket je najmanji paket na rate, možete ga plaćati već sa 25 dolara mjesečno i zato imate 18.750 dionica. Start paket možete izabrati na dva načina. Jedan je način da platite dvostruko prvu ratu, dakle 50, i onda imate još 8 rata po 25, tako dakle da dobijete ovaj bonus od 2500 dionica. Ako ne želite prve dvije rate platiti, možete prvu ratu 25, a da bi dobili bonus, potrebno je prije nego što isplatite sve rate, dakle ne smijete isplatiti sve rate, jednu, dvije ili devetu ratu, u roku od 30 dana od uplate prve rate trebate dvije osobe registrirati i njima platiti jednu ratu. Minimum je 25 dolara ili stavljice 30 dolara već kako vam odgovara. Osobe moraju biti verificirane da bi dobili ovaj bonus. Isto vrijedi za senior paket, dakle 8 mjeseci po 50, dakle dva načina ili prve dvije rate, ili platite jednu, ali onda dvije osobe u roku 30 dana. Ako već imate nekog registriranog, ta osoba vam ne vrijedi. Steady paket je 10 mjeseci po 100 dolara, biznis je 200 dolara puta 9 mjeseci, 189 tisuća dionica. Dakle, evo, to je ono što sam pričao, dakle na dva načina. A ako imate bonusa, možete kupiti specijalno ova četiri paketa od 250, 400, 1000 i 1800 dolara. To samo sa bonus računa ne možete nadoplatiti sebi da mi je da si nadoplatite. Dječji paketi su 65 dolara mjesečno, 9 mjeseci, 58, ili 150 dolara mjesečno, 9 mjeseci, 162 tisuće dionica. Često me pitaju da li malo dijete može kupiti studentski paket ili da li student koji ima 19 godina može ova dva paketa. Ne. Svejedno je koliko ima godina, dakle do 18 godina starosti verificirano dijete u vašem nalogu može kupiti i jedan i drugi ili više istih paketa. Ako netko ima 18 godina, onda već mora otvoriti vlastiti račun. Evo to je iz tablice, dakle 15, 30, 60 dolara do 150 tisuća dolara. I tu već imamo, vidite, od 15 dolara, diskont je 20, dakle dobija se 300 dionica koje će biti nominalna vrijednost je sada već 300 dolara. Dakle, sa prvim danom izlaska na burzu, kada zatvorimo svih 15 faza, kompanija tada će već imati neke izgrađene, a neke, neka gradilišta koja su počela gradnju i bit će, dakle, kompanija će biti u plusu, ići će van na vanjsku burzu i tada će početna cijena biti 1 dolar. Kako će se moći prodati dionica? Pa moći ćete dati nalog za prodaju preko nekog brokera i Skyway je rekao da će nam i oni pružiti tu uslugu, odnosno Skyway Capital, voditi evidenciju, a novac koji dobijete ćete poslati na vašu banku, dakle na bankovni račun i onda ćete imati novac u rukama. Ako ne prodate dionice, onda ćete na broj dionica koliko imate dobivati dividendu koja će se isplaćivati jednom godišnje. Isto tako dakle, u back office ćete imati tu evidenciju, a o tamo uvijek možete poslati na svoj račun vaš novac. Ili pretvoriti u neku digitalnu valutu, to ćete onda već vi sami i odrediti. Za sve pakete kada platite dobit ćete prvo jedan certifikat od First Skyway Invest Grupa, to je službeni naziv Skyway Capitala, a registrirano u Londonu kao offshore kompanija, zato englezi ne mogu investirati, jel? I e, nakon toga kada se sredstva prebace u holding, tada će vam se prekrižiti crvenim i tada možete e, naručiti sebi, ako želite, jer nije obavezno, certifikat od holdinga. Imamo dva holdinga jer kompanija je izdala 133 milijarde dionica, a 49%, dakle negdje oko 65 milijardi, ih prodaje nama kao malim investitorima, a suvlasnicima, dakle, jer ovo je osnivački kapital kompanija. ovaj prvi holding je gotovo već rasprodan, tako da sada već dobivate od drugog holdinga certifikate. Još je ostalo, dakle, 11., 12., 13., 14. i 15. faza i tada će se rasprodati sve dionice. Vi možete imati evidenciju u registru u vašem back officeu možete isto vidjeti broj vaših dionica koje ste kupili po datumima, jel' Evo, a, ovo je isto jedna novost, kargo dronovi koji mogu prevesti do jedne tone. Oni će biti predstavljeni baš u Eko Parku. U, za tri tjedna će nam reći datum, ali najvjerojatnije će biti početkom osmog mjeseca. U Minsku, odnosno Marina Gorka, 65 km od Minska, tamo će nam predstaviti te kargo dronove. Evo, imam ovdje zagrebački video kojeg nisam mogao pustiti. Ali ja vjerujem da ste svi već vidjeli. Dakle, nama sada najvažniji događaj je 21. u Zagrebu u hotelu Antunović. Ulaznica za sami seminar koji počinje u 11 sati je 20 eura ili 150 kuna. dakle nije i jedno i drugo. Od 10 sati je moguće kiranje i ulazak u dvoranu, pa ja vas molim da budete tamo već oko 10 ili 10.30 najkasnije, tako da svako stigne zauzeti svoja mjesta u dvorani. Imaćemo dvije pauze dva coffee breaka gdje ćemo se moći malo pola sata odmoriti od tih silnih predavača pet članova upravnog odbora je potvrdilo dolazak i predavanje a osim toga ćemo imati još jedan uvodni dio ja ću ga održati onako u kratko u 20 minuta jer očekujemo i nove ljude tako da znaju o projektu što ćemo se radi a kasnije će članovi upravnog odbora predstaviti kompletan plan i ja vjerujem da imate plan programa. Za sve vas koji ćete doći u petak, dan ranije, javite se da organiziramo smještaj i za 20 eura kulturno, čisto, novo, sve sam našao povoljan smještaj za svakoga. U toku seminara ako netko želi, ima dolje restoran gdje možete za 50-70 kuna ručati. Normalno ima onaj samo posluga, restoran i tamo ako želite, znači to je nekih do, od 6-7 do 10 eura svako može ako želi ručati. A ja vjerujem da ćemo uspjeti organizirati osim coffee breaka i neke sandviče. Jer do 18 sati ljudi dosta ogladne A, od 18 sati svatko tko želi može se javiti tri dana ranije e, bit će e, svečana večera sa članovima upravnog odbora nema ograničenja dakle ako želite svi se možete javiti samo nam to trebate tamo negdje najkasnije do 17. 18. javiti i uplatiti o onima koji prodaju karte, Bruno u Zagrebu i Nikica imaju karte, ima i Tomislav Bakmaz, poslaćemo i u Sloveniju, u Split smo poslali, vidit ćemo i u Rijeku gdje treba, uglavnom da svi već možete uzimati te karte. Još samo da kažem, za svečanu večeru, to je mislim 30 eura, 220 kuna, to će biti jedan, barem po obećanju, ljudi u Antunoviću, jedan bogati švedski stol, hladno i toplo večera, i ovako malo druženje sa članovima upravnog odbora. Ja se nadam da ćemo imati dovoljan broj prevoditelja, ali neki članovi dobro govore engleski, ali sa nekima možemo samo preko ruskih prevoditelja. Sami seminar ćemo simultano prevoditi, sa ruskom na hrvatski i sa ruskog na mađarski jezik, tako dakle, jer doći će dosta iz Mađarske, Italije, evo potvrdili su mi iz Ukrajine, dakle regionalni lider za Ukrajinu, regionalni lider za Mađarsku, regionalni lider za Češku, Slovačku, za Italiju regionalni lider, dakle bit će jedan dosta ozbiljan seminar, ja mislim da će biti najbolji seminar ove godine, bez obzira ko će i šta organizirati. Znam da smo mi najbolja organizacija u Europi a možda i u svijetu, i brojimo sada već nešto manje od 200 ljudi, pa će nas biti 5000, i bit će snimljen i jedan kratki video, kao što su Ukrajinci snimili, i to sam isto organizirao, tako da mislim da ćemo se svi dobro osjećati, svi možete postaviti pitanja na onu mail adresu. Ako to još niste uradili, možete poslati, a onda na ta pitanja ćemo odgovoriti u toku predavanja. Evo, rezervirajte se karte. Organizacija autobusa iz Osijeka će biti. Trebate osjećanimi se prijaviti, neki već jesu. Još nemamo cijenu autobusa, ali tu će biti između 100 i 150 kuna. 6 sati će se kretati iz Osijeka, a u 20 sati je povratak e, nazad u subotu. Jel? Dakle, 21. u subotu. E, još ćemo pokušati, ja mislim da će, to je već 90% sigurno, predstavnici grada Zagreba i Splita će biti prisutni u petak na večer sa predstavnicima Skyway Capitala i jedni drugi su rekli da bi željeli. Evo sad trebamo to samo završiti i da se predstavi Skyway kao projekt njima i da mogu oni pitati članovi upravnog odbora Vladimir Mastov, Sergej Birjakov su stručnjaci na tom području i oni smiju dati sve odgovore kao i Viktor Baburin evo dakle kratki rezime što će se događati nemojte me pitati za organizaciju silno je to puno posla i svega materijali se štampaju, U sljedeći tjedan ćemo imati gotove materijale koje ćete svi dobiti na svoj stolici kao poklone a i bit će dosta kataloga i još nekih materijala kalendara gdje, koje ćete moći kupiti sve cijene će biti akcijske cijene dakle jeftinije nego što smo ih do sada imali jer evo oni su nam izašli u susret pa će dati jeftinije i kataloge a i ono što mi budemo odštampali ima li vijesti o eventualnom seminaru u Beogradu, pa ja mislim da sljedeći seminar možemo organizirati u Beogradu, pa ćemo jedan u Ljubljani organizirati, pa onda ponovo Zagreb i onda tako vrtimo u krug. <laughs> Bitno da je evo, dobra atmosfera. Ja se jako radujem, volim raditi sa vama gdje god odem u bilo koji grad, dočekaju me krasni ljudi, ozbiljni ljudi, ima oni koji sada tek uče marketing plan, odnosno MLM, ima oni koji su već iskusni i duže od mene u poslu i uvijek se nađemo na zajedničkoj valnoj dužini i mislim, evo kao što i Nikica kaže, mislim da već i sada jesmo, a i bit ćemo još i bolji. Evo imamo novog eksperta u Splitu, Iri Simonović, koja će nam voditi sa Aljošom program i stvarno ćemo imati jedan super, super seminar. Evo, da idemo mi dalje. Ova prezentacija koju ću vam sada predstaviti je jedna skraćena verzija, još ćemo do 21. malo doraditi, modernizirati, ali evo, vjerujem da imamo i danas nove ljude ovdje među nama. Ja se trudim da ne bude previše profesionalan ovaj webinar, da ne bude previše uštogljen, više onako da prenesem svoje misli, osjećaje, da pokušam prenijeti svoje oduševljenje, sa ovim poslom često mi se čude ljudi koji mi nude neke poslove kako mogu toliko vjerovati u jedan ovakav projekt. Pa mogu reći da pokazalo se u unatrag dvije godine koliko radimo aktivno godinu i pol dana da je ovaj projekt sada prevazišao mnoge druge projekte, da ne kažem ružno sahranio, neki koji su govorili da je njihov projekt najbolji, najveći i sve, a evo danas su se ušutili jer evo ipak nisu bili pravi projekti. Ako jedna kompanija kao što je Skyway izlazi na burzu uskoro, kompanija koja se predstavlja čitavom svijetu na najvećim svjetskim sajmovima gdje izaziva senzaciju gdje ljudi, poslovni ljudi, veliki investitori, gdje ministri dolaze pregovarati pa obilaze i oduševljavaju se u ekoteknoparku sa ovom tehnologijom, sve je manje skeptika i sve je više oni koji su se uvjerili, ne koji vjeruju, nego koji su se uvjerili u kvalitet ovoga projekta, koji su vidjeli da je ovo budućnost koja nije, nije skup projekt, dakle može ga svaka zemlja, pa i najsiromašnija Afrička zemlja, ga može isfinancirati. A mi imamo aduta u rukavu, možemo pomoći i onim zemljama koji ne mogu to isfinancirati. Jer kao što ste vidjeli, da sada kada izbacimo našu kriptovalutu, naš utility token, vidjeli ste web stranicu, već da svako ko kupi token dobit će dionice u ciljanom projektu. Svako ko investira u ciljani projekt dobit će i token. I to je nešto što nijedna kompanija do sada nije mogla ponuditi. Možda je neko to obećavao, ali nitko to još nije napravio. I po tome je Skyway jedinstven u svijetu, jer upravo ako investiramo u jednu čistu budućnost, investiramo u modernu kriptovalutu, mi smo investirali u Skyway. A sve to samo pomaže da se naš projekt privede kraju. I ono kada nekome kažemo, kada osuđujemo nekoga kompaniju ili, ili sponzora ili ne znam našeg partnera, suradnika, mi u stvari osuđujemo sebe jer mi smo dio ovoga projekta, ovo je crowd investing, dakle svi mi mali investitori zajedničkim snagama radimo nešto veliko. Kao što i mravi sagrade svoje gnjezdo i, i, i uspiju preživjeti i napraviti sve i, i prezimiti, tako i mi e, i onaj najmanji koji je možda 25 ili 15 dolara, ja imam nekoliko investitora koji su samo 15 dolara investirali i on je pridonio jer i on je dao neki svoj novac i kompanija je napravila pa jedan mali dio na onom Unibusu. Toliko informacija koje možemo vidjeti na ovim video materijalama koje nam serviraju, a i naravno možete vidjeti sve ove dakle i slike i video sa sajmova, raznih sajmova, a kad budete došli u Berlin, onda ćete vidjeti kako to izgleda u uživo. Pa, ono što je bitno, da, dobro pitanje, Lazare, trenutno Skyway nema konkurenciju što se tiče tehnologije, jer nijedna kompanija na svijetu još nije izradila nešto slično. Dakle, ima neki koji pokušavaju jel, u Hyperloopu, ali to je još uvijek je vizija, to još nije projekt, gotov. Onda ima naravno klasična željeznica, brza željeznica, magnetna željeznica, ali ako usporedimo ili metro, oni su, koštaju od 50, 80, čak i 120 milijuna dolara po kilometru, a naš Skyway košta od 1 do 2,5 milijuna dolara. Dakle, to je ono što Skyway čini jedinstvenim, jer e, trenutno nema. E, Biće interesantno u Berlinu, ima pet kompanija koja će predstaviti novitete, pa ćemo vidjeti u devetom mjesecu ove godine, što će oni predstaviti, jel? Naravno, i tim konkurentima u navodnicima koji imaju tako neku modernu željeznicu, njima smeta Skyway jer su vidjeli to kao prijetnju, jel? Ali upravo zato jer nema takve tehnologije. Dakle, nitko nema novim žicama, strunama nema rješenje izgradnje ekoloških, smart, e, pametnih gradova, pa povezivanje, dakle to, to nitko još nema, junitski je u tome jedinstven, i zato nakon svakog njegovog predavanja ili predstavljanja, e, ljudi ostaju onako otvorenih usta i gledaju da li je to moguće. Pa ako pogledate, većina vas nije mogla povjerovati pa ja sam, kad sam kupio prvu dionicu, u četvrtom mjesecu, ja do osmog mjeseca, tako reći, nikome nisam spominjao to. Ali kad sam vidio u Berlinu, u devetom mjesecu 2016. ova vozila i upoznao članove upravnog odbora, onda sam shvatio i vidio i uvjerio se da je to stvarnost. Naravno, naša kompanija je skroz nova, tek se sada bori za tržište, ali ja zato i vjerujem da će naše dionice neće stati na 1 dolar, nego će rasti na 10, 20, 30, ko zna dokle može ići. E, neki Rusi reklamiraju i 300 dolara, možda su malo preuveličali, ali što će biti za 10-15 godina, to danas vama nitko ne može reći. E, rješenje koje kompanija nudi je upravo ovo što sada vidite na slici, Prometne guže nitko nije uspio e, riješiti. Jel? E, na sve moguće načine se pokušava, pogotovo u mnogoljudnim e, zemljama, gdje recimo Indija i Bangladeš imaju lošu infrastrukturu, previše je naroda, previše je ljudi, a premalo mogućnosti za putovanja. U zapadnim zemljama se rješava na moderan način, ali opet je toliko gužve na u gradovima da pogotovo ako je to više milijunski grad, da jednostavno nije nikako rješenje. Postojeća infrastruktura željeznice je takva da se ne isplati u nju previše ulagati i e, sve više vlade i države pokušavaju to zamijeniti a osim toga evo danas je velika hajka u borbi prvo su krenuli na dizelaše sutra će to biti benzinci i za desetak dvadeset godina će to biti jedan ozbiljan problem jer će sve manje i manje koristiti ta fosilna goriva koja neki kažu da ih ima dovoljno još i nafte neko kaže da ih nema da ima u sljedeći 20 30 godina pa je normalno da pro prolazimo kroz jedno prijelazno razdoblje a naša kompanija upravo ide na to da se znači da se izbaci upravo ova fosilna goriva i da se prijeđe na ekološko prihvatljivo i zato je Skyway nova generacija transporta i izgradnja pametnih gradova. Dakle, mi investiramo u čistu ekološku budućnost, u čiste gradove, ljudi se žele vratiti prirodi, žele koristiti sve one resurse što su izgubili u zagušenim gradovima a prijevoz treba biti bez gužve, bez nestrpljenja, bez čekanja na aerodromima po 6 do 10 sati i možda i više i sam sam to okusio, a ovako izgleda dakle, jedna nova infrastruktura koja neće zatrpati poljoprivredna zemljišta sa asfaltom ili sa kamenjem, pa na to idu tračnice, nego samo sa nekim stupovima kao električne dalekovodi i na taj način e, dolje životinje mogu nesmetano prolaziti, pasti ili se obrađivati poljoprivredne površine. Za sve je to zaslušen gospodin Anatolij Junicki, koji je 40 godina svog života upravo posvetio ovome rješenju. Dakle, ovo nije ideja od prekričer, pa našla se trojica u garaži pa će nešto napraviti, nego čitav svoj život je posvetio ovim znanstvenim radovima. 140 patenata koje ima, stalno ih ubacuje i impresionira nas sa novim tehničkim rješenjima. Ima naravno i neka rješenja koja su poznata, ali ljudi nisu mogli otkloniti probleme. I već od 2001. do 2009. su u okolici Moskve radili testiranja. Prvo sa tim, oni kažu, taj strunski prijevoz, dakle na strunama. Danas znamo da već u Ekotekno parku imamo četiri različita. Na, da ne nabrajamo, u muzeju Ekotehnoparku možete vidjeti pola muzeja sa svim njegovim diplomama i tim znanstvenim radovima, radovima stvarno ima svega tamo. Zlatna kočija koji su dobili, to im je treća zlatna kočija za najinovativniji ekološki projekt u transportnoj industriji. Zatim kotač koji sada Viktor Baburin predstavlja u Dubaju. To je kotač koji je elektromotor, koji troši vrlo malo goriva, koji tako reći trenja gotovo da i nema, strahovito ubrzanje, velike brzine mogu postići ovog vozila i jako mala potrošnja. Vidite pa za 100 km, za 3,5 decilitara goriva ekvivalent bi toliko trošio, to je gotovo nemoguće danas usporediti. Jel? Zatim aerodinamika. Na tlu nikad ne možemo postići takvu aerodinamiku. CX 0.2 je najbolje što su postigli, a na struni, dakle na ovim šinama koje se nalaze u zraku, može se postići 0.05. Dakle, puno manje šuma vjetra, lakša vožnja i naravno puno manja i potrošnja. Kategorije su međugradski promet koji može voziti i do 500 km na sat. Sad je stigla informacija da osim u ekoparku, koja, će se, sada, koja se već sada u stvari gradi, vozilo je već i u fazi izgradnje, gradit će se i u Ujedinjene Arabskim Emiratima, prava staza ove godine i gdje će normalno prevoziti putnike. Tako i za gradske prijevoz imamo nekoliko od 7 do 168 putnika, pa jedno univerzalno vozilo Unibike sa kojim se možete voziti neograničeno po čitavom kontinentu i naravno teretni program i ovi dana je isto predstavljeno isto teretno vozilo koje će prevoziti one e, međunarodne standardne kontejnere e, koje voze brodovi. Jel? U sve projekte će se predlagati vjetroelektrana, solarna elektrana, tako da će vlastiti izvor energije imati, električni naravno. Nema prepreka, dakle ako je to uvala mora, ako su to neki bliži otoci, ako nije dublje od 30 metara, onda se može izgraditi i povezati. Moderne stanice koje će putnike moći primati, Jako veliku količinu putnika, dakle, spominje se i do 25.000 u satu, to je stvarno izuzetna velika frekvencija. Tehnički je riješeno da ovi mali kontejneri, odnosno teretni program, kargo program, može se implementirati u svaku tvornicu, proizvodnju i direktno iz skladišta poslati ta vozila i teret u neku određenu državu, u određeni grad, dakle na određeno mjesto gdje treba iskrcati. Što se tiče sigurnosti, najviše se može vidjeti u Urugvaju i u ovim zemljama poput Kolumbije, gdje znamo da je vrlo opasno voziti sa tim kamionima na visokim liticama, a ovaj Skyway program je dakle, daje jednu brzinu i jednu sigurnost, a puno će i pojeftiniti. Jel? E, jedan unilet koji isto juri 500 na sat ili unibus sa dva spojena ili unibike, dakle ima mnoštvo slika, a ovo, ova slika se mene posebno sviđa i jedva čekam da već možda sljedeće godine to vidimo uživo kako će e, funkcionirati dakle vozilo juri 500 km na sat na stupovima da li su to močvare e, nesveta dakle najmanje se upličemo u prirodu i na taj način ne zrak e, ne diramo životinje flora fauna ostaje sve kako e, je inače u prirodi jedan od projekata koje skyway nudi a to su e, brza izgradnja specijalnih luka gdje će brodovi se moći e, iskrcati, znači utovar istovar u roku od 24 sata i evo sad je baš predstavio unicki u Indoneziji pro maketu, a već u Minsku se i grade ta kargo vozila koja će prevoziti ove kontejnere. Što se tiče cijena koštanja, Skyway je tu prednjači, ono što sam govorio na početku, u odnosu na klasičnu željeznicu, kamionski promet, na metro ili ovaj najskuplji magnetni koji jesu moderni Jure isto 300-400 na sat, neki brže, ali su strahovito skupi. Što se tiče ekologije, isto je Skyway prednjači, a za cijenu održavanja isto tako, znači, i naravno radi sigurnosti, Skyway isto nema, nema mogućnost sudara sa drugim vozilima ili sa pješacima. 2016. u septembru u Berlinu su se prvi puta predstavili, evo, danas su otvorili u Dubaju sajam, tada je to bilo samo dva vozila u Berlinu, Unibike i Unibus i jedna maketa, ali to je bilo dovoljno već da eh, ih eh, primijete veliki investitori i neke zemlje koje su kasnije na osnovu viđenog i malo isprobanog juni bajka u ekoteknoparku počeli sklapati ugovore i naručivati ovaj projekt u blizini Minska, Marini Gorka, je izgrađen ekotehnopark. Najveći dio financija koje mi kupujemo dionica ide upravo u izgradnju ekotehnoparka i on će se još i dalje graditi, a početkom 8. mjeseca ćemo moći vidjeti to uživo. Ponovo mi smo bili već jednom, prvoga sedmog, a idemo i ove godine isto tako. Jel? Ima dosta slika u Eko parku, 5000 ljudi je to posjetilo, vidjelo je uživo kako izgleda jedan Unibus izvana, pa iznutra, 12 stajačih mjesta, dva sjedeća mjesta u Unibusu, i vrlo zgodno, lijepo to izgleda, moderno se vozite, a Unibike je, rekao sam, jedno posebno vozilo, koje evo, Švicarska je napravila predugovor i oni žele upravo takav jedan e, turistički dio izgraditi sa e, Skyway-em. Unicar sa 18 sjedećih mjesta, to je zamjena za tramvaj, šinobus, za metro, isto juri 150 na sat, a kao što vidite na ovoj slici, ovo je dionica za projekt u Budimpešti. Vrlo lako se može izgraditi i postaviti. Postoji puno ciljanih projekata gdje Skyway je potpisao ugovore gdje pregovara Australija, pa Indija, Indonezija Zatim Emirati, u Emiratima će se ove godine početi graditi unitski linearni gradovi. U Indiji, Indija želi 90 takih pametnih gradova. Neki dan sam ponovo posjetio tu stranicu vlade Indije gdje su svi ti gradovi imaju naziv točno koliko stanovnika će biti to su više milijunski gradovi, Indija želi 500 milijuna ljudi staviti u ove moderne pametne gradove. Dakle, čitave studije su sve već napravljene, stvarno oduševio sam se koliko je to veliki građevinski poduhvat. Osim toga, Indija želi izgraditi 4,5 milijuna kilometara raznih puteva, a Skyway gradi Mod, nove moderne pametne gradove i gradi moderne e, poveznice između gradova e, daje rješenje o problemima prometnih e, kolapsa i to uz naj, najbolje rješenje u emiratima milijardu i pol dolara projekat koji je isfinanciran Dakle, uskoro će nam gospodin Junicki reći malo više pojedinosti o tome. Nešto će reći 12. o Dubaju, a nešto oko 20. odnosno 25. Pa evo, možda u Zagrebu baš i dobijemo i mi neke informacije nešto ranije. Ali ovo će biti lijepi gradovi. Nije nam ništa novo u Dubaju, u Emiratima. Tamo su, smo već naučili da uvijek ima nešto novo i evo potvrdili su nam da će i brzu prugu raditi. Ne znam sad da li je 100% ova dionica, ali najvjerojatnije da je. U Indiji imamo kod aerodroma Kangra pa do rezidencije Dalai Lame 30 milijuna dolara projekt. 42 unibusa su tamo znači, već spremna. A zatim projekti u Brazilu koji su se i ovih dana isto ažurirali, Uruguay, Filipini, Slovačka, Mađarska, Poljska, Estonija u glavnom gradu Tallinn, Kazahstanu imamo 3-4 projekata, Italija 2 projekta, Njemačka i Švicarska sada ovaj najnoviji projekt. E da sad sam se sjetio, Junicki će nam dati informaciju sa kojim visokim dužnosnicima u Europskoj uniji je razgovarao i gdje će se uskoro isto dakle ili potpisati ugovori ili gdje će se i graditi. Uglavnom 2017. je bila izgradnja ekoparka, verificiranje odnosno dobivanje certifikata za vozila za dionice, zaštita patenata, a u 2018. kreće izgradnja ciljanih projekata, a neka nam bude 2019 izlazak na vanjsku burzu i mislim da ćemo svi biti sretni i radnosti radi toga. Evo, dakle, imamo jednu veliku šansu u 2018. godini. Kao što su neke kompanije nastajale 76. Apple, 98 Google. Jel? E, što je ono što čini jedinstvenim i što. E, za, zašto nam je to velika šansa. Pa ja sam imao prilike upoznati kompanije koje su nudile jedan proizvod sa kojim ste mogli našpricati košulju i ona se puno lakše ispeglala ili čak ju niste morali peglati. Ali ja sam se uvijek pitao kako će to moći napraviti veliki posao, pa to će jedan od sto ljudi kupiti. Ili jedan od petsto ljudi. I upravo je tako i bilo. Ta kompanija danas više ne postoji. Meni je ostalo nešto proizvoda koje i ja gotovo da i ne koristim. Možda se već i pokvarilo. Kad pogledamo Google, Više milijardi ljudi svakodnevno, više puta koristi Google. Facebook dvije milijardi ljudi koristi. Alibaba je kompanija koja isporučuje robu putem naručbu preko interneta. Dakle, to su kompanije koje su išle ciljano na to da masa ljudi, da milijuni, odnosno milijarde ljudi koristi. Upravo je Skyway takav, jer će ovaj transport moći koristiti milijarde ljudi. Dakle, u početku će to biti nekoliko milijuna, pa stotine milijuna, kasnije i milijardi ljudi koji će svakodnevno se voziti u ovim vozilima. I zato vidim jednu čistu ekološku, ekološki projekat, dakle, nema problema od zelenih, da nam neko kaže, e, sutra nema više nafte pa se ne možete voziti, Zatim jednu modernu, modernu, novu vrstu željeznice, koja je rješenje za promet ne guže u gradovima, a puno bolje i ugodnije i sigurnije nego avionski promet, jer to 2000 km je Skyway u prednosti, dakle može se natjecati sa zračnim prometom. Treće, bit će dostupno po cijeni, dakle cjenovno će biti omogućeno svakoj osobi bilo gdje u svijetu. I ja vjerujem ako smo mi suvlasnici ovakih vlasnici tih dionica da ćemo proći slično kao što su prošli i Facebook dioničari i Alibabini i Googlovi samo što tamo ili nismo znali ili jednostavno nismo mogli kupiti jer u take neke kompanije se možda moglo ući sa 100.000 dolara a mi kao mali investitori to sigurno ne bi mogli. Možda netko iz naših krajeva da, ali više stotina tisuća ljudi svakako ovaj ne. Zato ja vidim u Skywayu, naravno rizičan je Skyway kao i svaki drugi posao, kao i svako ulaganje, ako stavite novac u banku ili posudite nekome, ne možete znati 100% da li ćete tu dobiti nazad. Dakle, ja uvijek kažem, nemojte prodati kuću, nemojte auto, nemojte ženu, pa ni muža i sve staviti unutra. Odvojite toliko koje vam neće ugroziti vaš životni standard, da i dalje možete normalno nesmetano živjeti i raditi, Dakle, svakost neka si odvoji koliko može. Upravo zato imamo pakete od 15 dolara do 150 tisuća, pa se svako može naći. Evo, ja mislim da sam uspio prenijeti svoje znanje, svoje iskustvo i svoje oduševljenje. Iako kupujem svaki dan dionice, plaćam ih koliko god i do 15. faze. I Ja mislim da, da je to jedna stvarno dobra stvar. Evo, hvala vam lijepo na pažnji. Nemojte zaboraviti do srijede osigurati si paket koji želite i čujemo se sljedeći ponedjeljak već u 11. fazi. Laku noć.